Ja uvijek volim reći da stanje može biti bolje. Problema ima, to znamo. O problemima smo mi dosta pisali u izvješću za prošlu godinu. Meni je žao da ono nije došlo na red plenarne sjednice Hrvatskog sabora. U njemu su upisani problemi za prošlu godinu, o problemima u ovoj godini već krećemo pisati u novom izvješću, ali ono što odmah mogu otkriti je da se problemi zapravo u velikoj mjeri ponavljaju. S jedne strane vidimo probleme vezane za pristup zdravstvenoj zaštiti, pravo na zdravlje, pitanja vezana uz radna prava, dakle radno i socijalna prava, pravosuđe. Jedan veliki zapravo problem koji vidimo svuda je pitanje dobre uprave i dobrog upravljanja, toga da građani često nemaju dovoljno jasne informacije unaprijed što trebaju raditi kako da ostvare svoja prava, a onda ne znaju ni kako ih zaštititi. A to su stvari koje se zapravo lako mogu prevenirati. Koliko vi godina od godišnjih slučajeva imate? Kako se mijenja stanje, mijenja li se stanje, primjećujete promjene kad postoji uopće uvijek? Svake godine imamo oko 5000 predmeta, od toga nisu sve pritužbe, nešto su pritužbe koje nam pošalju građani, a nešto su i predmete koje otvaramo na vlastitu inicijativu temeljem informacija iz medija. A kako se stvari mijenjaju, kako gdje? Ima nekih situacija gdje u predmetima doista uspijemo promijeniti stvari, ubrzati stvari, i pomoći osobi koja nam se obratila, a ima predmeta u kojima nažalost nismo uspješni, ali ne zato što ne pokušavamo. Međutim, nisu predmeti jedini način na koji mijenjamo stvari, to je i putem izrade mišljenja na brojne prijedloge izmjena i dopuna zakona, koje upućujemo kako savjetovanje sa zainteresiranom javnošću, tako i raspravljam pred saborskim odborima. Nekad za ono što sugeriram ima sluha, nekada nema, a ono što želim istaknuti da se u zadnje vrijeme sve češće pokazuje da smo bili u pravu i da bi bilo bolje da nas poslušalo ranije, pa onda evo pozivam one koji o tome odlučuju da češće poslušaju glas pučke pravobraniteljice. Hvala.